Pozdrav svima. Danas imamo jednog neobičnog gosta za moj kanal, s obzirom da se ne radi o nečem vezanom za fitness direktno, ali se radi o vezanom za zdravlje i ako pratite moj rad, onda vjerovatno znate koliko sam ja osjetljiv na nepravdu i na bilo kako narušavanje ljudskih prava i svega ostalog i o čemu se, za što se dosta i zalažem zadnjih 2 godine pogotovo. I zato sam jako sretan što je naš današnji gost odlučio odvojiti svoje dragocjeno vrijeme da se pridruži u ovom vrlo zanimljivom intervju koji će vam, vjerujem, biti svima prije svega poticajan, potaknuti vas na razmišljanje, a nadamo se i na neke akcije i dijela, a ne samo pričanje. Pozdrav, Ivane. Dragi Dalibore, pozdrav, hvala ti na pozivu i lijep pozdrav svima koji će nas pratiti. Hvala tebi na izdvojenom vremenu. Ok, idemo odmah, ovo što se kaže, u glavu, da ne gubimo vrijeme. Za sve koji nisu poznati svojim likom i dijelom, ukratko malo, ako možeš se predstaviti. Pa ja ću za početak te napola ispraviti pa reći da sam ja jedan veliki fitness entuzijast koji samo od zadnjih par godina koristi izgovor što ima malu djecu pa se malo uljenio. Aha. Ja dolazim iz jedne sportske obitelji i stvarno godine svog života sam uložio i u prehranu i u trening, tako da nekako se tješim da je ispod ovog one peka trenutnog ipak ispod svog ovog sloja postoji jedan six pack kojeg se još uvijek rado sjećam. Osim toga, a vidi kako bi ja sebe upisao. Kao i svi mi, više dimenzionalna sam osoba, i sad koga što zanima, dakle po struci profesor, nastavnik, od rođenja osoba s invaliditetom. Možda ipak moje najvažnije dvije uloge su suprug i otac, a ono po čemu me većina tvojih pratitelja će znati, oni koji me budu znali, vjerojatno to je taj moj aktivizam, dakle, koji je krenuo iz nekakvog humanističkog smjera aktivizma za osobe s invaliditetom i djecom s teškoćama u razvoju, pa je onda spletom okolnosti posljednjih godina postao više, ajmo reći, politički aktivizam. Pa evo, ukratko, tako nekako, ti si rekao, lijepo si se izrazio, čudan gost, hvala ti na tome. Neki su puno izravniji, ali da, evo, to je manje više to. A reci mi, s čime si se bavio zadnjih godina? Koje ti je u biti profesija, zanimanje baš? Osim, znači, bio si profesor u školi. Tako je, da. Ja sam, dakle, po struci profesor katoličkog vjeronauka i to sam do prije 2 mjeseca, dakle, i radio. 11 godina sam bio nastavnik. I evo, sad zbog ovih okolnosti, ovog četvrtog rajha, to zadnja 2 mjeseca nisam, ali to sam po struci. Međutim, ja sam ti nekako poduzetnički duh i uvijek sam naginjao tome, tako da ni ovo ne smatram nekakvom velikom tragedijom, nego upravo suprotno, ja manje više svaku krizu nastojim doživjeti kao priliku, pa i ovo vidim kao priliku za jedno novo životno poglavlje. Uh-huh. A reci, šta se to točno desilo da nakon 11 godina više ne radiš taj posao? Pa desile su se COVID potvrde, dakle, konkretno ja sam 15. studenog još radio normalno i od 16. studenog sam morao predočiti na radnom mjestu dokaz, dakle, ili o cijepljenju ili o testiranju. Kao smatram se nekako, ajmo reći, osobom koja ima taj osjećaj za kritičko razmišljanje, a i uvelike mi pomaže i to što sam suprug magistar farmacije, tako da opciju cijepljenja bez da ikome to pravo oduzimam sam ja osobno odmah bacio kroz prozor. Ostala je opcija
testiranja svaka 2 do 3 dana na jedan vrlo invazivan način, čak i bolan. Dakle, smatram da je svaka bolna penetracija u moje tijelo protiv moje volje jedan oblik silovanja. Ja nisam pristao na to da budem silovan svaka 2 do 3 dana. Prije svega, jer mi je bolestan koncept u kojem mi bilo tko mora svaka 2 do 3 dana dokazivati da je zdrav. Nisam, razlog broj 2, nisam htio uopće sudjelovati u tom jednom profiterstvu koje se događa sad na testovima, koji nisu bog zna što pouzdani. Uglavnom mogu 4 ili 5 konkretnih razloga nabrojati zašto me pristajem na testiranje svaka 2 do 3 dana. I ja sam svom poslodavcu zapravo ponudio više alternativa, dakle da se testiram iz sline, što je neinvazivni postupak, da se testiram iz krvi, što je zapravo jedini vjerodostojan test. To je bilo odbijeno, tako da od 16. studenog sam ja kod kuće, to jest u prvim danima sam čak i dolazio na posao, dokumentirao da mi se ne dopušta ući na radno mjesto, trenutno sam na bolovanju, ali evo, od 16. studenog do danas ne radim. Mm-hmm. Kako si doživio odnos crkve prema tebi, znači u ovoj cijeloj situaciji? Pa, ničime što bi me začudilo, nažalost. Dakle, crkva kao institucija, ta nekakva crkvena hijerarhija je uvijek manje više slizana sa vlašću. To nije ništa novo. Ono što me raduje i veseli da kao i uvijek unutar crkve postoje pojedinci koji se podižu i koji otvoreno govore i koji su otvoreno protiv ovog ludila. Dakle, Don Mužić, fra Lazar Perica, magistar Velečasni Šreter, dobar dio profesora na katoličkim bogoslovnim fakultetima. Dakle, postoje pojedinci unutar crkve koji promišljaju i koji javno progovaraju protiv ove diktature. Međutim, ne treba nas čuditi da ta službena hijerarhija je stala uz partiju. Tu ima razloga ponajviše političkih, onda socioloških. Na kraju krajeva sve se svodi na pitanje novca kao i uvijek. Tako da me s te strane nije začudilo, ali me jest razočaralo i jest me rastužilo. Da nemam podršku od svog biskupa, da nemam podršku od Hrvatske biskupske konferencije. Ali eto, to je jedan obrazac koji je poznat, jel? Nije ništa novo. Uh-huh, uh-huh. A jesi ti bio nešto prije politički aktivan ili sam ja to nešto krivo vidio? Pa ja sam ti kao aktivist bio politički aktivan 2015. u Živom zidu od siječnja do prosinca. Uh-huh. I u prosincu se dogodio jedan veći kolektivni raspad Živoga zida, kada smo mi aktivisti zapravo saznali da vodstvo Živog zida ispod stola trguje i sa HDZ-om i sa SDP-om. I u prosincu 2015. nas je kolektivno jedno 150 izašlo iz Živog zida. I tada smo osnovali na istim principima, programskim i principima djelovanja, aktivističku stranku koja se zove Slobodna Hrvatska, koje sam i suosnivač i član do dana današnjeg. Ali evo, na te dvije stranke koje su zapravo vrlo srodne se dijeli moj politički angažman od 2015. do danas. Da li misliš da se može išta promijeniti u politici u Hrvatskoj gdje su tako dominantne dvije stranke? Ne. Ako ideš sustavom njihovim, ne možeš, jer jednostavno ja sam sustav vidio iznutra i on je tako posložen da kada ti uđeš u njihov pješčanik i igraš njihovu igru, ti ne možeš pobijediti. Možeš eventualno ući u sabor kao neka anomalija, kao neka statistička greška,
ali ako ćemo govoriti općenito o pojmu oporbe, oporba je samo statist, dogoditi ti nemaš 76 ruku u saboru, zapravo si nebitan tamo, ti si samo tamo da održiš privid demokratičnosti, privid više stranačja, međutim nemaš moć ništa mijenjati. Tako da svaka oporbena pozicija je zapravo manje više uhljebnička politička pozicija. Unutar sustava kakav je, jedine dvije političke pozicije u kojima vidim ikakav smisao su predsjednička, jer predsjednik ipak ima ovlasti kojima može utjecati na zakone i može utjecati na javno mnijenje i na kraju krajeva vrhovni je zapovjednik Hrvatske vojske. I druga jedina pozicija po meni koja ima smisla je europarlamentarna, jer ona pak donosi jednu visoku razinu financijske moći kojom onda možeš utjecati na političke procese i javno mnijenje u Hrvatskoj. Ali ako me pitaš da li je moguće dobiti izbore ili iz pozicije oporbe na državnoj razini nešto mijenjati, bez da duljim priču, moj vrlo jasan i jednostavan odgovor je ne. Da li misliš da su svi izbori unaprijed već odlučeni? Pa ja bih rekao iz mojih iskustava, dakle, da prošao sam nekoliko izbornih procesa, ja bih rekao ovako, ja bih rekao da u principu jesu. Dakle, ne mogu reći, ne mogu tvrditi da su zastupnička mjesta odlučena ili da netko tu može iskreirati hoće li točan broj nekakvih zastupnika vladajućih ili oporbenih ući unutra, ali sam ishod, onaj nekakav temeljni globalni ishod izbora u smislu ko će biti vlast, vjerujem, duboko sam osobno uvjeren da je to manje više odlučeno prije izbora. Dakle, ja imam iskustvo, ljudi ti zapravo pogrešno misle da imaju posla sa budalama. Na izborni dan su ti i HDZ i SDP vrhunski i profesionalno organizirana ogranka partije u kojima ti oni imaju na svakom izbornom mjestu popis svojih članova i oni manje više znaju rezultate prije bilo kakvog javnog objavljivanja, do te mjere da čak je bilo u kuloarima govora o tome da ako se na izbornom mjestu neki član ne pojavi, ili članovi njegove najuže obitelji, i onda se dogodi da ta stranka izgubi izbore, on i njegova obitelj trpe posljedice toga što se nisu odazvali. Dakle, na izborni dan je to vrhunski organizirano, vrlo detaljno i vrlo profesionalno se odrađuje, tako da s te strane mislim da zapravo ovo što ja zovem nekakvim dvopartijskim sustavom sa prividom da imamo nešto više od toga, mislim da je manje više u globalu ta temeljna razina vlasti odlučena unaprijed. Vidiš li nekog tu u Hrvatskoj da bi mogao reći da je pošten političar? Vidim, ali to su pojedinci koji nikada neće doći na poziciju moći da nešto mijenje. To su ljudi koji uglavnom upadaju u sabor kao nekakva statistička anomalija. Da, jasno. A reci mi, kako vidiš smjer u kojem ide katolička crkva, ima tih nekih proročanstava u biti da je ovo zadnji papa i da će se mijenjati taj neki smjer, da će se ujedinjavati religije i tako, ne znam šta misliš o tome, da si nešto čuo toga? Pa ja sam ti duboko uvjeren da dolazi vrijeme laika, dakle da će u budućnosti vjernici, laici koji iskreno vjeruju i koji ne samo da iskreno vjeruju, nego su spremni i podnijeti žrtvu i spremni izaći na ulice i evangelizirati i svjedočiti svoju vjeru i trpiti. Mislim da su oni budućnost općenito kršćanstva, ne samo katoličke denominacije. I smatram da ako ima još mudrosti u katoličkoj crkvi, da će se okrenut laicima i da će se otvoriti prema svijetu. U protivnom,
će se ona jednostavno urušiti i proći će sve one faze koje su katolička crkva u inozemstvu već prošla. Dakle, veliki gubitak vjernika, veliko zahlađenje duhovno unutar same institucije. I recimo dobar primjer ti je Amerika, gdje je jedan profesor, psiholog Jordan Peterson, recimo napravio više za kršćansku vjeru, iako se sam ne deklarira kao kršćanin, više za kršćansku vjeru i više ljudi privuko kršćanstvu nego bilo koja osoba iz crkvene hijerarhije. To nam govori da zapravo prilog svemu ovom što vidimo. Dakle, ja uvijek kažem da je naša crkva se odnarodila kao i politika, ona se osalila i fizički i duhovno odvojila od naroda i jednostavno moramo proći tu jednu katarzu. Na kraju krajeva radi se o biblijskom principu. Kršćani uvijek kad su progonjeni, onda tijelo Kristovo ide naprijed i bliže je vjeri, iskrenije i vjerodostojnije, a svaki put kad je crkva, kad je ugodno i kad je slizana sa politikom, onda duhovno stagnira. I to je jednostavno pravilo. Da li te je da li su te razočarali općenito ljudi i ljudski rod u ove zadnje dvije godine ove situacije, mislim unatoč užasno velikoj moći manipulacije mainstream medija, te nekako ta inertnost ljudi bijeg u komfort zonu i rađanja svega što treba samo da je mogli nastaviti sa svojim načinom života. Da li te to malo iznenadilo na toj razini da će to toliko biti? Pa nije. Jer pazi, moj aktivistički staž iznosi punih 14 godina i malo što me može iznenaditi i razočarati nakon tih 14 godina. Ja sam svjestan da je naš narod jedan narod koji puno može trpiti, koji je vrlo inertan i u kojem velika većina ljudi zapravo djeluje tek kada dobije po vlastitim leđima. Dakle, naši ljudi su ti u pravilu takvi. Nije moj problem dok nije moj problem. Kada postane moj problem, onda ja opomozi. Vrlo je malo, koliko god se mi volimo hvaliti, dičiti našom empatijom, zapravo je nemamo previše prema ljudima s kojima osobno ne dijelimo problem. To sam ja vidio na 100 različitih tema, dakle, političko-socijalnih, hoćeš li da u zakonu i ovrhama, deložacijama, o zdravstvu, o pravosuđu. Naši ljudi u pravilu ne reagiraju dok ne dođe do njih. Ono što je zabrinjavajuće, što u pravilu kada dođe do velikog broja ljudi, tada je zapravo već kasno. To je onaj dio koji mene brine. U svakom slučaju, vjerujem da još uvijek relativno blage, relativno mali broj ljudi je podobivao otkaze, ali bojim se da će ta priča ići dalje i zapravo taj pomalo i mit o kritičnoj masi će se ostvariti tek kada, nažalost, puno veći broj ljudi osjeti krizu na svojim vlastitim leđima. To sam te baš htio pitati. Volio bi da imam neku optimističniju prognozu, ali ako ćemo iskreno, smatram da je tako. Ali kad gledaš malo uspoređujući sa ovim drugim zemljama ove razvijenije zapadne Europe, u biti mislim da je sad kod nas možda čak i najbolje mjesto za bit, s obzirom da bez obzira na sve još uvijek su to nekako blage mjere kod nas. U kontekstu Europske unije da. Dakle, ja osobno bi mijenio sada mjesto gdje živim za glavni grad Hrvatske, Mostar, odmah. Imaju najbolju bolnicu, najbolje sveučilište, tamo završiš faks za tjedan dana koji god hoćeš i još si van Unije, zapravo kod njih COVID
praktički ne postoji. Jel? Mm-hmm. Tako da kod njih je bolje. Ali u kontekstu Europske unije, da. E sad, ja smatram da mi kao narod imamo jednu zdravu razinu nepovjerenja prema sustavu zbog naših iskustava u prošlosti, zbog rata, zbog prošlog političkog bivšeg sistema, za razliku od tih nekakvih zapadnoeuropskih naroda koji manje više slijepo vjeruju ovaj svojim političarima i svojim vladama, dok to ne prevrši neku već bolesnu mjeru. Tako da u tom kontekstu je kod nas još dobro, a mislim da je jedan dio jednadžbe u tome što mislim da autori ovog cirkusa su svjesni da je Balkan ipak jedan specifičan prostor u kojem ljudi u pravilu mogu puno istrpiti, ali jednom kad je dosta, onda znamo povijest nas uči kako to završava. Tako da smatram da su i s te strane možda s nama malo oprezni. Da. A šta misliš o onim proročanstvima što vidim da neki ljudi isto pričaju o nekom drugom silasku Krista i tako nekako o tom nekom zlatnom dobu i to sve. Šta misliš koliko to ima istine i koliko je to realno očekivati do u našem tu vremenu dok smo mi živi? Gledaj, ako čitaš knjigu Otkrivenja, ako se držiš Biblije, ti ćeš u knjizi Otkrivenja uvijek naći proročanstva koja možeš staviti u kontekst svakog vremenskog perioda. Mm-hmm. Čim se dogodi neka veća kriza, odmah to uspoređujemo sa onime što je tamo najavljeno. Ja apsolutno vjerujem u drugi Kristov dolazak. Hoće li on biti za našeg fizičkog ovozemaljskog života ili ne, ne znam i ne mogu znati. Čak u pismu kaže i sam Krist da ne zna nitko doli oca. I mislim da to nije toliko ni važno. Mislim da je puno važnije to kako ćemo mi se opredijeliti, to jest kako ćemo mi kao pojedinci stati nasuprot bilo koje vrsti nepravde i nepoštenja i zla koje se događa. Dakle, u tom kontekstu nije ova kriza ništa drugačija od bilo koje prošle ili bilo koje buduće. Dakle, svaki izazov i svako nekakvo pozivanje ili nagovaranje da staneš uz zlo, uz diskriminaciju, uz segregaciju, uz nepravdu, moraš na to odreagirati kao pojedinac. Ja naravno kao vjernik gledam to kroz taj kontekst, kroz tu leću, ali smatram da kad se zbroji i oduzme na kraju dana, svi imamo tu savjest, taj osjećaj moralni u sebi, taj kompas. Pitanje je samo hoćemo li dozvoliti da naše životne okolnosti pomaknu iglu na tom kompasu. Jel? Tako da, apsolutno vjerujem u drugi Kristov dolazak. Po meni nije toliko bitno hoće li on biti za mog fizičkog života ili ne. Smatram da je bitno da svojim životom svjedočim svoju vjeru i da osiguram svojim dijelima da ću doživjeti uskrsnuće. Bilo ono za 100 godina ili za 10.000, to je manje važno. Da. Kako gledaš na život poslije smrti? Što je tvoje viđenje, šta se događa nakon toga? Ima razina ona što bi ja želio i ima razina ona što sam o tome čitao i što o tome pod navodnicima znam, jer zapravo nitko od nas ne zna, može samo nagađat. Vjerujem da je ideal opet onaj biblijski, da jednog dana kad umremo, ja se nadam stati pred gospodina i da će on reći slugo dobri i vjerni. Jo. I nadam se nekakvom zagrljaju i nadam se nekakvoj onoj konačnoj utjesi gdje svo kamenje pada, sleđa, sve brige, sve bolesti, svi problemi. To je taj neki ideal za koji živim ovaj život. Jel?
Vjerujem da je to ono čemu trebam stremiti. A što će biti, kako će biti, to sudi sudac. I to vidiš zanimljivo, oprosti što te prekidam. Imao sam nedavno baš jedan poziv iz biskupije, kad sam iznio neke svoja nezadovoljstva, onda mi je bilo rečeno s druge strane, svi ćemo mi jednog dana stati pred gospodina, svi ćemo odgovarati, na što je moj komentar bio da će vrlo vjerojatno to zapravo biti jedini pravedni sud koji ćemo u životu doživjeti. Tako da ja ti recimo od toga nemam strah, da pače veselim se. Na kraju krajeva mi kršćani kad molimo dođi kraljevstvo tvoje, ne bi to smjeli moliti sa strahom, sa onom primišlju ali ne još, nego stvarno dođi kraljevstvo tvoje, da se taj nekakav mir i što bi socijalisti nazvali utopijom, ja? Da se stvarno i ostvari raj na zemlji. To je ono što je ideal svakog kršćanina. Sad sam ti htio pitati baš... Znači, s obzirom da se većina ljudi, barem tu kod nas, deklarira kao vjernici, po tom nekom iskustvu, koliki je postotak tih ljudi koji zaista i žive u skladu sa tim, ponašaju se tako, rade takva djela i žive nekako što se kaže u skladu sa zapovjedima? Pa ja bih rekao da su to oni koji su doživjeli na novo rođenje. Kad to kažeš na novo ili novo rođenje, biblijski gledano, to je oni koji su ponovno rođeni, to jest kršteni u Duhu Svetom. Ne bi iznosio neke postotke, ali u usporedbi sa tim nekim podacima kojeg dobijemo nakon popisa stanovništva koji govore, ne znam što kaže ovaj najnoviji, ali znam da je prethodni rekao da imamo 86% kršćana, od čega su, ne, pardon, 91-2% kršćana, od čega je 86 katolika ili obrnuto, uglavnom iznimno visoki postoci. Mislim da ovo što me ti pitaš, da se radi o jednom zapravo vrlo, vrlo, vrlo skromnom postotku. I to ti je jedan od razloga zašto se ja osobno zalažem za ukidanje vatikanskih ugovora, to jest konkretno ukidanje financijske ovisnosti crkve o državi, jer broj jedan, ne iz nekakvih niskih ljevičarskih pobuda, onih negativnih u smislu da napakostim crkvi, nego smatram da bi to zapravo bio jedan od najboljih pokazatelja kad bi se umjesto tog sustava, dakle da se crkva plaća iz proračuna, što je nepravedno na više razina, kada bi se recimo uveo sustav poreza koji bi plaćali vjernici, smatram da bi u startu izgubili jedno 70% od navodnicima. Ali opet smatram da bi to bilo jedno veliko duhovno pročišćenje, jedna velika katarza duhovna, i da bi zapravo ponovno i kler počeo živjeti sa svojim narodom, i da oni vjernici koji bi ostali, da bi onda to bili vjernici. Dakle, onda bi to duhovno bili lavovi, a ne ovce kao što imamo sada. Tako da ja sam skoro za to, ja sam ti apsolutno za to. Dakle, ja bi sve žive beneficije ukinuo, da se vidi ko je ovdje iz nekakvih intrinzičnih motiva, a ko je ovdje onako deklarativno, da se pokaže i poslika na ponočki i te spike. Baš to. A mislim da mi imamo jedan od najgorih ugovora s Vatikanom, jer Frank je morao istrest jako kesu da bi prije 30 godina priznali mu ovu slučajnu državicu. Pa znaš kaj, ima i to svoje. Ja se slažem s tim da mora postati neka restitucija za zločine koji su dogodili, za imovinu koja je oduzeta i tako dalje. Ali smatram da to ne može biti nešto što traje do vijeka i što je bjanko ček.
nego ok, ajmo popisati što je oduzeto, ajmo popisati koliko ljudi, je stradalo, ajmo podući crtu, ajmo to isplatiti i reći ok, sad je dosta. Znaš, jel, to ti je recimo vrlo dobra paralela se tu može potegnuti sa braniteljskom populacijom, to je s tim svim mogućim hidrama. Dakle, to je jedan bolestan sustav političkog inženjeringa gdje ti zapravo mojim i tvojim novcem kupuješ nečije tamo glasove, zato su to imaju ono, bjanko ček, imaju ogromne novce na godišnjoj razini, tvoje i moje, a zauzvrat su na neki način obvezane biti poslušne partije, jel? I to je po meni duboko poremećeno. Bilo da se radi o HDZ-u, SDP-u ili nekoj trećoj, sasvim sve jedno. Jasno, da. U biti, gledaš onda to i nije neki demokratski sustav, na primjer, ako od svakog našeg plaćanja doprinosa i poreza i prireza, znači dio ide crkvi, a ti možda nisi deklariran kao vjernik, znači ti protiv svoje volje daješ novce crkvi. Mislim, ne čujem te. E, me čuješ? E, sad te čujem. E, nešto je prekinulo. Kažem da, jer onda u biti ako gledaš malo dublje, onda to nije demokratski sustav, znači jer ako mi svi svojih poreza, prireza, doprinosa, jedan dio tog novca ide crkvi, a ti možda nisi deklariran kao vjernik, znači ti protiv svoje volje daješ novce crkvi. Da, apsolutno, s tim da tu je argument s druge strane, naš isti je princip kad govorimo o nekim građanskim udrugama i tako dalje. Dakle, ja sam politički gledano klasični liberal. Ja sam za to da svako plaća ono što vjeruje, da to plaća dobrovoljno, da to plaća svojevoljno i ok, organizacije koje valjaju nek prežive, organizacije koje ne valjaju neka otpadnu i ono, slobodno tržište, čovječe. To je po meni jedino zapravo pošteno i ispravno, tako da ja sam skroz za to. I ovo je zapravo, ma nema to veze s demokracijom, mi politički gledano mi živimo u čistom feudalizmu, samo što je PR malo bolje odrađen, naš ono, vlastela te više ne nabija na kolac fizički, nego te odrade ono, kroz ovrhe i blokade i finu i nezaposlenost i dugove i dužničko ropstvo i kredite i tako dalje i tako dalje. Ali u svojoj bazi nismo se maknuli od feudalizma, ja bih rekao. Da li smatraš da bi bio dobar vjernik, moraš ići u crkvu? U tradicionalnom smislu crkvu ne, ali kad kažemo crkva, prije svega mislimo na zajednicu vjernika našu. Ne crkvu kao instituciju ili ne crkvu kao zgradu ili građevinu. Smatram da zajednica braće je bitna, da je iznimno bitna. Dakle, kad kažeš u tom kontekstu, kad me pitaš smatram li da je potrebno imati crkvu, imati zajednicu, reći ću da, apsolutno, apsolutno. Na kraju krajeva, biblijski gledano, što je bila prva crkva, vrlo jasno je tu naznačeno da je to bila zajednica vjernika kojima je sve bilo zajedničko, koji su zajedno jeli, molili, spavali, slavili, zajedno umirali. U tom kontekstu smatram da je crkva potrebna. Ali ukoliko se radi o nekakvoj hladnoj birokrativnoj organizaciji u kojoj nema te razine bratstva i zajedništva i ljubavi, naravno da je to onda i duhovno gledano teret, a ne korist. Tako da reći ću ti da, smatram da je potrebno imati crkvu, a u kojem obliku o tome možemo raspraviti. Kako bi ti rekao za život u Hrvatskoj? Kako bi opisao život u Hrvatskoj u globalu, kad gledaš kvalitetu života, koliko se može sa plaćom, nekakav prosperitet za mlade, da li je zaista rješenje u odlasku ili se može i tu nešto napraviti za onog koji želi raditi? Da. Sad vidiš to kao budući eurozastupnik i budući predsjednik Europske komisije, naime tako se ja javno deklariram,
kao budući predsjednik Europske komisije, to naime želim postati da bi bio u poziciji štipat Plenkovića za dupe. U tom kontekstu bi sad bilo poželjno politički da ja kažem kako je ovdje sve užasno, kako je loše, kako je dno dna. Ovako ću ti reći, sasvim iskreno i otvoreno, ne možemo samo uzeti ovaj dio ekonomski. Dakle, moramo razmatrati kvalitetu života. Ja sam nešto svijeta, Bogu hvala, proputovao i ja bih ti rekao da prije ovog ludila sa koronom, ovog globalističkog cirkusa, ja bih rekao da je u kontekstu Europe pa i Amerike u nekakvom presjeku između ekonomske moći i kvalitete života Hrvatska bila odlično mjesto za život. E pazi, vjerujem da to i osobno znaš, nigdje na svijetu, na zapadu nećeš vidjeti ovaj naš način života, naš. Stalno punu govorim. Terasu u srijedu u 12 punu terasu kafića nećeš vidjeti nigdje. Nikad neću zaboraviti kad smo bili u Parizu 9 sati u Parizu ti ne možeš u 9 sati sjesti popiti kavu jer kafići nisu otvoreni. Dakle, njima je taj koncept posve stran. Ja kad sam tamo jednom Marokancu pokušao objasniti da se kod mene u selu prva loza trgne u 7 ujutro, nije mu bilo jasno o čemu pričam. Tako da u tom presjeku nekakve ekonomskih sposobnosti i kvalitete života, Hrvatska je prije korona cirkusa bila po meni kvalitetno mjesto za život. U pravilu ono što smo neki dan pričali, to je nekakav životni koncept. Ako trčiš za novcem i ako imaš novaca, u pravilu nemaš vremena. Ako imaš vremena, u pravilu nemaš novaca. Tako da smatram da to je nešto što svako od nas treba odlučiti za sebe. Ja niti malo ne zamjeram i posve mogu razumjeti mlade ljude željne života, a ne životarenja, da osjećaju taj poriv, da odu van, da učine nešto sa sobom, sa svojim životom, da zarade, da si omoguće. I vjerujem da je u tom kontekstu na zapadu lakše nego kod nas. Jer ja smatram, dakle, ja u svoju struku se moja obitelj bavi i privatnim poslom, ja smatram da kad bi se mi ovoliko odricali negdje na zapadu, da bi već puno, puno lagodnije živjeli nego što živimo ovdje, ali opet ne bi podcjenjivao tu činjenicu da se kod nas živi puno opuštenije nego na zapadu. Puno opuštenije i sa puno manje stresa. Dakle, uz sve ove krpelje i pijavice koje imamo u obliku političara, birokracije itd. itd. Smatram osobno da Hrvatska nije zabacita, da od Hrvatske ne treba odustati, ali da će biti lako očistiti, neće. Da. Ja sam iskreno zadivljen kako se ovdje živi i koliko je tu opljačkano, koliko tu ima krpelja, koliko tu ima lažnih branitelja i svih ostalih tu stvari gdje se milijarde slijevaju, ali dalje se ima novaca i dalje se kafići puni. Mislim, ovo je meni fenomen. Znači, Hrvatska je stvarno gledaš fenomen, ali ono, naš, svi imaju negdje nekako ono baku, didu, nešto rentaju, u fušu se radi. 90% ljudi na birovu radi u fušu i ne želi uopće naći posao, zato što im je super ovako, kužiš, gledaš ono kad neko traži nekog za brat jabuke, nešto ne možeš naći nikoga, neko traži neku građevinu, ono, odlične plaće, neće niko da radi, onda ljudi kažu, ljudi duvan, ma neće ljudi da rade, kužiš, ko će raditi, uvijek će nas posla, kužiš, ko je gladan će raditi, ali ovo tu, kužiš, to ono, ljudi još uvijek dobro žive, i to je zato ja kažem. Apsolutno. Uvijek se dobro živi, i to ti je to. Da, i ja smatram baš zbog toga što si rekao da mi smo valjda jedna od najbogatijih država na kugli zemaljskoj. Jer toliko krast, toliko gubit i još uvijek funkcionirati, to je svjetsko čudo. Fenomen. Kao poduzetnik iz poduzetničke obitelji,
ti kao poduzetnik dobro znaš da, da je zapravo biti poduzetnik u Hrvatskoj jedan veliki mazohizam, jedno veliko samokažnjavanje, ali potpuno se slažem s tobom. Mi smo čudo, kako god to kreneš, kako god mi htjeli pobjeći tog Balkana, gledaj, geni i mentalitet toga je teško pobjeći. Baš to. Kako misliš da mogli, recimo, vidim, vrlo je očito, naravno, da su ljudi totalno izgubili povjerenje i u nekakve promjene i da postoje pošteni političari i ne izlaze uopće na izbore i to sve. Kako bi mogli na neki način ljude opet uvjeriti da postoje pošteni ljudi, da se nešto može promijeniti, ali da treba jednostavno biti nekakva zajednica i masa kritična koja može te promjene izvesti? Pa kada govorimo o kritičnoj masi, tu moram jednu važnu distinkciju napraviti. Dakle, kritična masa na prosjedima i jedan veliki mit. Dakle, ja sam u životu se prosjeda i organizirao i na njima bio i zapravo moje duboko uvjerenje je da ti 200 odlučnih puno i nemjerljivo više znači nego 200 tisuća koji će doći na trg, izvikat se, popit kavu i otići kući. Dakle, tu smatram u tom kontekstu, u nekakvom aktivističkom, prosvjedničkom, da je ta famozna kritična masa jedan veliki mit. Međutim, kada govorimo o politici, političkom procesu, to je možda jedino područje gdje je kritična masa bi stvarno mogla donijeti promjenu. Dakle, statistički gledano, nama otprilike 1/3 ljudi izlazi na izbore. I zapravo sve manje i manje ljudi izlazi na izbore i kad to staviš u kontekst činjenice da nas sve manje i manje ima u Hrvatskoj, zapravo mi smo pred jednom situacijom gdje koliko god da bude HDZ loš, SDP loš, oni će i dalje izbore dobivati jer oni će imati svoju glasačku bazu koja će za njih glasati dok ne umre. A zbog smanjenja broja stanovnika i zbog male izlaznosti na izbore, oni će svoj postotak mizeran, ali opet dovoljan, uvijek ostvariti. Međutim, kada bi netko uspio ljude, kritičnu masu, povući na izbore, onda bi stvar postala zanimljiva. Jer to je po meni jedna statistika, možda jedina, protiv koje partija ne bi mogla. Dakle, HDZ je dobio 17% glasova, a 100% vlada. Znaš, kada bi 80% ljudi izašlo na izbore, onda bi stvar postala vrlo, vrlo zanimljiva. Međutim, ovdje se pitanje postavlja ko je taj ko može te ljude motivirati da izađu i da daju glas baš njemu. Imali smo razna iskustva samoprozvanih političkih mesija, pa i od strane mainstream medija guranih političkih mesija, koji to nisu uspjeli, već su samo odigrali ulogu nekakvih, pod navodnicima, velikih protivnika HDZ-a i SDP-a. Od njih su bili poraženi, našli su neke svoje uhljebničke političke pozicije i utihnuli. I to je zapravo nešto što se ciklički ponavlja. Dakle, mi unazad nekoliko izbornih procesa, po meni, imamo kreiranu oporbu, kreirane političke protivnike koji su dignuti kroz mainstream medije kao veliki protivnici HDZ-a i SDP-a, gurani kroz mainstream medije, tako portretirani, baš zato da bi na izborima bili poraženi i da bi onda tu priči bio kraj. Da li se može pojaviti neko ko ima? Ja vjerujem da postoje osobe koje imaju tu karizmu i koje imaju to znanje i koje imaju te sposobnosti. Ali pitam se hoće li se ikad dogoditi da nekakav ozbiljan kapital se pojavi iza takvih pojedinaca. Smatram da su tu šanse vrlo male i da bi zapravo
pojedinci poput Plenkovića i Grbina se morali grdo zamjeriti ovaj velikom broju hrvatskih tajkuna i ratnih profitera da bi se to dogodilo, da bi oni stali iza nekoga trećeg. Da li vjeruješ u to da, znači, da su sve praktički vlade ovaj svijeta manje više lutke na koncu praktički nekoliko moćnika koji na neki način slažu cijelu ovaj svjetsku politiku i upravljaju svim važnim događajima, tako da praktički svi ti ljudi i koji dolaze na vlast u biti samo su marionete i oni samo slušaju njihove naredbe. Apsolutno su marionete. Međutim, smatram da je teorija da je u pozadini par ljudi koji vladaju svima vrlo zapravo simplificirana. Dakle, ono što vidimo danas, što je vrlo lako dokazati, je da su korporacije daleko iznad vlada i daleko iznad političara nacionalnih. Mislim, evo ti samo u ovom korona ludilu, evo ti primjer velikih ovih farmaceutskih korporacija koje imaju godišnje proračune nekoliko puta veće od državnog proračuna Republike Hrvatske, mislim daš. Jedan Pfizerov direktor financijski gledano je za našeg Milanovića ili Plenkovića, mislim, znaš, ovi mu mogu otići po ćevape i to ako im dozvoli. Znaš, ono, nebitni su financijski usporedi s takvim ljudima. Smatram da vladaju korporacije, da su korporacije te koje upravljaju političarima i vladama, globalno gledano. E sad, kada bi išli to dalje razlagat, da li pak iznad svih tih korporacija stoje pojedinci ili nešto što bi kao mi teoretičari zavjera nazvali nekakvim tajnim društvima, to ne mogu tvrditi, ali smatram da je vrlo lako dokazivo da razni mutni fondovi, korporacije, ulagači, mešetari apsolutno upravljaju, dakle, politikom na globalnoj razini. Da. Da, pa mislim, ovo je sa stvarno zadnje dvije godine vrlo jasno pokazao biti da je pravna država i iluzija obična u biti. Kad gledaš sve ovo što se događa protuustavno, protuzakonito, ali i dalje ono se prolazi, mislim, ono. Ali u biti s jedne strane je to dobro, ali ja se stvarno sad nadam da su ljudi pogledali u biti da su skužili u biti u kakvoj iluziji žive i u kako je sve praktički ono Matrix i ko sad nije skužio u biti ovaj, da ne postoji jedno, da postoji ovaj više vrsta jednakosti i da nismo svi isti i da praktički ovaj, ovi što odlučuju svemu doslovce mogu ono, nas uvjeriti da je crno-bijelo, onda nikad neće. Pa gle, ja ti imam vrlo jedan plastičan primjer. Dakle, ja osobno sam ulovio ministra Aladrovića koji je trebao biti u izolaciji kako s rukama u džepu ima šećer kvartom, kužiš. Dakle, ja imam snimku toga. Mislim, koji ti drugi primjer osim toga treba da nismo svi isti? Dakle, ni pred Ustavom, ni pred zakonom nismo svi isti. Jer ako je jedan siljak iz Đurđevca platio 8.000 kuna kazne za to što je sjedio sam u traktoru i na njivu bacao gnoj, a ovaj sa rukama u džepovima hoda po kvartu u trenirci, naš ono frajerčić, ovaj, i ne snosi nikakve posljedice, to ti je sasvim dovoljan primjer. Smatram da mnogi neće nikada progledati isključivo zato jer suočiti se sa činjenicama je zastrašujuće. Znaš, i zapravo nije to lako i to izaziva cijeli tvoj identitet, tvoju psihologiju, tvoju egzistenciju, sliku koju si stvorio i o sebi i o životu oko sebe. Dakle, za dovesti u pitanje stanje stvari potrebna je jedna doza hrabrosti koju mnogi ljudi jednostavno nemaju. Ali slažem se s tobom da nakon svega ovoga, tko nije progledao, taj vrlo vjerojatno i neće, zato je li izabrao da ne progleda. Gledaj, moramo živjeti s takvim ljudima. Jasno, da. Da. Vidim sad nekako ovaj, se počela malo priča okretati. Ovaj, sad to može biti dvosjekli mač, to može biti ono
planski da se ljudi malo naš kao opuste, pa da onda i zatuku, jer nekako mi to ovaj, sumnjivo da sad odjednom počeli okretat ploču kao ovaj, naš u Engleskoj ovaj, će govore kako će ukinuti sve mjere, kako će biti kao i bilo koja druga gripa, prehlada, će se tretirati COVID, a u nekim drugim zemljama govore kako će staviti obavezna cijepljenja, tako da ima puno praktički tih nekih različitih gledišta, u biti ono, gledaš kao da ono, zapitaš, jel mi živimo na istom planetu, mislim, jesu to sve ljudi koji žive u tim državama, u Austriji, u Australiji žive jedni ljudi, u Njemačkoj, u Italiji, ovdje žive drugi, mislim, ono, baš se pitaš ono, i onda skužiš u biti da ovisno u biti u kakvom je sistemu ta država ovaj, ko vuče konce, tako se određuje u biti kako će biti stanje. Apsolutno, mislim, ljudi koji ovu priču vode nisu blesavi, dakle, oni vrlo dobro znaju s kakvim narodima imaju posla. Na kraju krajeva, mi kao narodi imamo drugačiji povijesni kontekst, drugačija povijesna iskustva. Mislim da oni to sve vrlo kvalitetno uzimaju u obzir. Ali ja ti imam vrlo jednostavan argument zašto mislim da priča neće stati. Jer ako netko zaradi 1,3 trilijuna dolara u godini, ja ne vidim razlog zašto bi on odjednom odustao od tog profita. Znaš, tu nema teorije zavjere, to je jednostavna logika. Lova se vrti, nema nekih velikih ometača tome. Nitko nije završio na vješalima, nitko nije završio na giljotini, niko nije završio čak i na robiji. I ja ne vidim zašto bi svi ti ljudi koji su udvostručili, utrostručili, učetverostručili svoja bogatstva preko noći sad od toga odustali. Mislim, naš, realno govoreći da sam u njihovim cipelama, zašto bi odustao ako me nitko na to ne prisiljava. Tako da jednostavno iz tog razloga smatram da ću ova priča ići dalje. Jedna informacija koja imam iz prve ruke od čovjeka koji je u sustavu i koji je inženjer zaštite na radu, mi kaže da iduća doza manje više se već zna da ide prije Uskrsa ove godine. Tako da ja ne vidim kraj naš ovom cirkusu. Smatram da kraj može doći samo ako narod kolektivno odluči da je kraj. Onda kraj može doći vrlo brzo. Ali to je jedan dugotrajan i mukotrpan proces. Da, zaista je. Mislim da je, mislim da je velik problem što dosta ljudi nema alternativne izvore informacije, nego isključivo se hrani sa televizijom i novinama, i to je smrt. Me i nekad onako, nekako odem kod svojih roditelja, pa slučajno ono, upaljena televizija, ja u dvije minute meni tlak skoči na 1000, ono, mislim, toliko laži se naš, ono, na tim vijestima, izbaci kući. Sada misli, ljudi koji su svaki dan prikopčeni na to kući, ne znaju, nemaju društvene mreže, nemaju pogledati neke alternative, njima je to jedina istina kući. I mislim da je to veliki problem. A s druge strane, opet ima velik broj ljudi koji koriste društvene mreže, koji imaju pristup tim alternativnim informacijama i ipak nekako vjerujem da ide u nekom tom boljem smjeru i da će s vremenom, kako bude sve više i oboljelih, a potpuno cijepljenih i preminulih, mislim da će ljudi sve više opet morat se zapitkivati, ok, nešto nije u redu, cijepili smo se jednom, dva put, ok, povjerovali smo, uzeli smo booster i dalje smo bolesni i dalje, mislim da će, ako im to ne bude neki način paljenje svjetla, onda stvarno nema nade. Pa ja mislim, moj je dojam da se većina, i to velika većina, da se već zapitkuje o tim stvarima, ali to opet moramo staviti u kontekst činjenice da je za mnoge taj trenutak kad se počnu zapitkivati već kasno. U odnosu na ono što smatraju da će u svom životu izgubiti ako sad stanu nasuprot. Jel naš, u Hrvatskoj vam biti realni, velika većina ljudi ima neke kredite, ima neke obveze, ima neke dugove, živi u dužničkom ropstvu. Ako su još vezani uz gradove i rade nekakve poslove po uredima. Dakle, ti kad se kreneš zapitkivati,
morao bi zapravo cijeli svoj život koji do tada poznaješ okrenuti na glavce da bi to promijenio. Dakle, morao bi promijeniti i posao i mjesto gdje živiš i način na koji živiš. Tako da se bojim da većina i onih koji se zapitkuju jednostavno nisu spremni na potrebne životne promjene da bi došli u nekako zdravije duhovno, duševno i fizično. Da. Što je moj strah. Dakle, je pitanje u tome da je većina blesava i da zapravo većina barem na nekakvoj intuitivnoj razini ne spoznaje da je ovo sve bullshit. Znaš, nego je pitanje kad si spoznao da je bullshit, jesi li spreman poduzeti konkretne korake da stvar okreneš u svoju korist? To jednim ogromnim korakom prema zdravlju, ja uvijek kažem uzmite TV i znači ako živiš na katu, kroz prozor ga iskipaj odmah, pazi da nekom ne padne na glavu, ali prvi po meni korak dakle, je baciti TV iz kuće. Ja ga Bogu hvala, već nemam više od 10 godina i jedan poznati biznismen i poslovni filozof američki Jim Rohn ti je rekao da bogati ljudi imaju velike knjižnice doma, a siromašni ljudi imaju velike TV. I to se meni pokazalo nečim što drži vodu. Ja ti se trudim imati što veću policu sa knjigama, a TV izbjegavati. I dijelim tvoje iskustvo isto u obiteljskom okruženju, dođem kod nekoga. I zanimljivo, neki ljudi iz moje obitelji imaju TV upaljen praktički od 0.24, čak ga i ne prate, ali nešto žvrlja sa strane. Samo da je taj napoj ulazi u njihovu podsvijest i oni zapravo nisu ni svjesni da oni kreiraju taj svoj matrix tim zlom koje je upaljeno sa strane. Tako da evo, po meni, korak broj jedan, vrlo jednostavan za psihofizičko zdravlje je izbaciti TV potpuno. Što se tiče društvenih mreža, to je sad jedan paradoks. Dakle, nije bez vraga da i Facebook, i Twitter, i Instagram, i YouTube i sve te velike mreže ogromne novce ulažu u cenzuru, u deplatformiranje ljudi koji razbiraju taj neki službeni narativ. Dakle, ne događa se to bez veze. Oni su zapravo sami sebi stvorili problem što su time, što su svojim platformama zapravo stvorili jedno mjesto koje je relativno teško kontrolirati i relativno teško cenzurirati. I zato ti se sad pojavljaju ti famozni fact checkeri i koje kakve persone iz naš vilenjaci i gnomovi iz šuma, ja smatram da su shvatili da je već panika i ovdje naš. Lako ti je kontrolirati na režimskoj televiziji HRT-u, pa čak i privatnim televizijama. Sadržaj na društvenim mrežama je naravno puno teže kontrolirati. To je i dobar dio razloga zašto ljudi poput mene uopće egzistiraju u javnom prostoru. Mi zapravo smo im jedan izazov. I to je zdravo, treba tako biti. Da, ali nevjerojatno je koja količina cenzure je u zadnje 2 godine prisutna. Mislim, gledam skidanje videa, skidanje kanala, i to ne neki no-nameći, nego gledam ove sad Robert Malone, pa onda ovi svi ovi praktički koji su znanstvenici, koji su ozbiljni igrači, svi su cenzurirani, sve su imakli sve koje kaže bilo šta protiv protiv cijepljenja, koji se pita da li je ispravno da se cijepe zdravi mladi, i to sve automatski si antivaks, automatski si prijetnja. Nevjerovatno, mislim stvarno kužim ajde sada neki novi ajde, ali sada to su i ozbiljna imena to je zastrašujuće. Ja kažem ljudima, provlači se marketing
fizički PR-ovski ta jedna priča koju oni pokušavaju progurati je da smo mi koji ne idemo ni zlaku, da smo antiznanstveno nastrojeni, kožeš. I onda nabrojim Roberta Malona, nabrojim Johna Ionidisa, nabrojim Michaela Edona, nabrojim Karija Malinsa, znači ljude koji su apsolutni svjetski autoriteti, znanstveni, ovaj, prema kojima su Capak i Beroš, naš ono, ono, ne smijeh, nego nevrijedni spomena, kužiš, ovaj, ti neki ljudi koje mi nazivamo strukom u Hrvatskoj, dakle, to su karikature ovaj, u tom svijetu znanosti prema tim velikanima, tako da ja smatram da zapravo smo mi oni koji su proznanstveno nastrojeni, znaš, što ja ovaj, opet moram biti vrlo oprezan kad to izjavim, jel znaš, kad to izjavi jedan vjeroučitelj, onda je odmah ta ideološka dimenzija ulazi u priču, ali da, na kraju krajeva, evo, ja imam živi primjer, dakle, ja imam profesora moralne teologije na zagrebačkom KBF-u, Tončija Matulića, koji potpuno krenuo niz dlaku ovom narativu, dok imaš profesora moralne teologije na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Splitu, Don Josipa Mužića, koji je potpuno kontra, dakle. I vidim tu zapravo jednu tragediju, da čak ni na toj razini, dakle, mi čak nismo sposobni organizirati da profesor Mužić i profesor Matulić sjednu u dvoranu i da imaju jednu zdravu javnu diskusiju, a kamo li onda na nekim višim razinama ono, politike, vlasti, mislim da kraju krajeva politički gledano mi smo žrtve jedne vrste državnog udara. Mi imamo jedno neizabrano parapolitičko tijelo koje vlada ovom državom zadnje 3 godine. Dakle, to je po meni ludo. Dakle, manje više svi članovi stožera su ujedno članovi i zna se koje partije. Jel? Te, s tim da te ljude nitko nije izabrao na demokratskim izborima. I meni je strašno da zapravo nitko od pravnika njih ne izazove u tom smislu da, je nedopustivo da nekakvo neformalno tijelo koje je partija oformila svojim nekakvim unutarstranačkim dekretom je formalno neformalna vlast. Mislim, niko nikad u životu nije biro Capaka za nekakvu državničku funkciju. Da. Tako da, jedno veliko vrijeme apsurda. Ali to je s jedne strane fascinantno, s druge zastrašujuće kad vidiš koliko ljudi u biti, apsolutno, što kažem, slijepo izrazim, nema sreće s razmišljanjem. I koliko bi oni, da se ovo sve sutra završi, ja ti kažem da bi njih 50% još uvijek i dalje nosili maske i da bi njih više od 50% bilo zahvalno svojoj vladi što im je ona, što je ona dobro spravila epidemiju u kraju. Da, i to je ono što mene brine, da kad se cijeli ovaj cirkus i završi, ono gdje stvarno nemam nekog povjerenja i nešto pozitivno za reći, je to da smatram da čak i kada se ovo završi u našu korist, u korist zdravog razuma, bojim se da u Hrvatskoj nitko neće odgovarati za posljedice koje su mjere donijele. Ma neće nigdje. To je ono što mene brine. To je ono što mene brine, jer grubo ću se izraziti, ali mi ipak jesmo u jednoj vrsti rata, ako ništa drugo, informacijskog rata. Ali svaki rat kad se završi, onda oni koji su činili zlo odgovaraju. Međutim, mi nemamo tu jednu kulturu odgovaranja ni za riječi, ni za djela naših političara, pa ni parapolitičara poput ovih u stožeru. Tako da se bojim da će mnogi proći nekažnjeno. Evo, kao što na kraju krajeva prolaze sada, kad već polako je, se javno zna da određeni ljudi zarađuju puste milijune na testovima, na maskama. Smatram da će to netko dovesti u pitanje možda za 10 ili 20 godina, ali kao što imamo živi primjer iz rata
da su vodoinstalateri i centralaši postajali multimilionaši i danas im na Wikipediji piše da su ugledni biznismeni. Isto taj scenarij vidim da nam se ponavlja sada. Da. A koji savjet možeš dati ljudima što su primorani da zadrže posao, da se cijepe, ili recimo ako ne žele, ako odbiju, da li oni imaju nekako pravno tu pravo praktički tužiti svog poslodavca ili nešto, jer koliko je uopće ovo sve ono u skladu sa Ustavom i sa zakonom? Ma imaju. Ja ovaj kažem ljudima, dakle, ako ćemo to razlagati u kontekstu pravosuđa, prije svega naši ljudi moraju naučiti da ovo što ti imaš ispred sebe i ja ispred sebe ne služi selfijima ni duckface-u. Dakle, ovo što ti ja koristimo je prije svega u ovoj priči oružje. Naši ljudi trebaju naučiti da se mobitel i računalo trebaju koristiti za dokumentiranje stvari kojim se događaju, dokumentiranje nepravdi kojim se događaju. Da kada netko pred njih stane, bio to poslodavac ili neko drugi, i od njih zahtijeva nešto, prisiljava ih na nešto, da bi prvi korak trebao biti da izvade mobitel iz džepa, uperemo ga u facu i kažu ok, a sad to ponovite. Naši ljudi nemaju tu kulturu još uvijek borbe za vlastita prava, osnovnih znanja pravnih i jednostavno čvrstog stajanja uz svoja prava. Ako su dovoljno ljudi inteligentni da dokumentiraju stvari, da grade svi slučaj kao da će sutra ići na sud, smatram da trebaju ići na sud. Ali isto tako smatram da se ne trebaju previše pouzdati u hrvatski pravosudni sustav. Dakle, ja kažem ljudima, to vam je jedna od opcija, ali uz tu opciju imate još opciju B ili C. Ono o čemu, nažalost, malo tko progovara, a evo sad je prilika i na tome ti također zahvaljujem i smatram da bi i tu priču trebalo širiti, to je pitanje alternativa. Dakle, puno zapravo korisnije od pravosudnih procesa u pravosudnom sustavu koji je uvelike politički montiran, smatram da je edukacija ljudi kako da razmišljaju i žive na jedan drugačiji način, na jedan zdraviji način, na jedan holistički način. Ti tu radiš genijalne stvari i ja bih rekao prije svega ako ljudi žele početi raditi na procesu oslobađanja samih sebe, da počnu pratiti ljude poput tebe, da počnu pratiti ljude poput mene, da evo pročitaju Petrinićevu Postom do zdravlja i dugovječnosti, pa onda i hrana... Znači svima uskoro trebati, kako inflacija ide. Pa, djelomično i zbog toga, ali bez zancije. Dakle, ja bih volio da se više progovara o tome kako promijeniti paradigmu. Ja kažem ljudima, ono što im ja predlažem je zapravo vrlo konkretno. Prije svega, riješite se straha od izlaska iz svog hrčkovog kotača. Dakle, nekakvog uredskog posla, života u malom stanu, vezanosti kreditom. Kad se riješiš tog straha i kad vidiš da život je puno širi od toga, onda možeš se početi oslobađati, možeš se početi osnovno kidati lance s vrata u smislu da ja ljude motiviram da počnu razmatrati mogućnost odlaska u predgrađe, odlaska na selo, dakle van iz te betonske džungle, negdje gdje mogu početi raditi na svojoj osobnoj suverenosti i na svojoj samodostatnosti po pitanju prehrane, po pitanju energetike, po pitanju mogućnosti da se sam braniš, da se sam liječiš itd. itd. Dakle, ako nemaš suverenog pojedinca, onda ne možeš imati suvereno društvo. Ja ljude potičem da razmišljaju logično. Da ako te zadnja šupa u Zagrebu košta 2000 eura kvadrat, da razmotriš mogućnost da odeš na selo pola sata, 45 minuta od Zagreba, gdje je kvadrat možda 300 do 500 eura.
pa imaš neku okućnicu, pa imaš neko mjesto za vrt, pa imaš zdravi zrak, pa imaš zdraviju vodu, pa ćeš možda i prebiti s tom razlikom taj kredit koji otplaćuješ. Pa nećeš biti vezan uz taj 9 to 5 posao koji te zadržava u tom naš ono, zlom krugu zatočenim. Dakle, smatram da treba početi i na neki način izgrađivati jedan zdravi sustav. Izgrađivati sa strane neku alternativu i doslovno ljude ono početi oslobađati jednoga po jednoga. Mislim da je to puno korisnije nego oslanjati se na mehanizme ovog sustava kao što je pravosuđe. Da, da, da. To je svakako je to po meni jedino ispravno rješenje, je praktički izlaz iz sistema i sustava. Ne znam da si čuo za Michael Tellinger, ono ima ono baš i Ubuntu si, ima Ubuntu ovaj koncept, isto praktički to stvaranje samoodrživih malih zajednica, praktički ovaj, nađeš si hektar zemlje i ovaj, dosud se ono da si možeš kroz solarne neke ploče i te generatore sami električnu energiju i da si vodu možeš, dosud da si neovisan o kompletnom sustavu, ne? Uzgajaš si vlastitu hranu, kad gledaš ono da je čovjek zdrav u glavi, ono baš ono vraćanje u vrt, što se kaže, ono u prirodu iz koje smo pobjegli u džunglu betonsku. Pa koliko možeš, znači ja nisam sad za to naš da svi pobjegnemo u pećine i da, krenemo crtati po zidovima. Dakle, ja ću apsolutno koristiti sustav, jer ga plaćam na kraju krajeva, ja ću ga koristiti, ali onoliko koliko meni odgovara. A neću mu dozvoliti da on koristi mene. Dakle, to ti je, evo, opet jedan vrlo plastičan primjer ti je primjer zdravstvenog osiguranja. Dakle, ako sam ja zakonom prisiljen plaćati osnovno zdravstveno osiguranje, onda ja očekujem da mi se usluge omoguće. Da. Ako mi se usluge koje ja plaćam uvjetuju nekakvim birokratskim dokumentom bez epidemiološkog značenja, kao što je COVID potvrda, onda ja očekujem da se zakonski regulira da to moje plaćanje ne bude obavezno. Jel, znaš, mi smo sad u poziciji gdje ti i ja nešto moramo plaćati, a ne možemo to koristiti. Ja sam zagovornik toga da ja koristim sustav koliko ja želim. Znaš. A da sebi osiguram alternative, da sebi osiguram neovisnost koliko toliko i samoodrživost, da nisam ovisan, barem u nekim osnovnim životnim stvarima o tom sustavu. Mislim, tu je lockdown u 3. mjesecu 2020. bio jedna velika prilika za učenje, gdje ljudi su to živjeli, koji žive u kvartovima, u velikim gradovima, u malim stanovima, su mogli vidjeti svu strahotu ili barem ju zamisliti, recimo prekida lanaca opskrbe hranom u gradovima, što bi donio. Znači, takva iskustva smatram da inteligentan čovjek iz njih iskuči i smatram da pametni ljudi polako, ako ništa drugo, planiraju si nekakvu izlaznu strategiju. Tu je ono gdje ja nastavim pomoć svojim osobnim iskustvom, jer sam ja to učinio puno prije ovog korona cirkusa. I smatram da je to nešto puno zdravije i duhovno i duševno i fizički za njih. Držati se noktima i zubima za ovaj sustav i nadati da će se on promijeniti, da ćemo se kroz njega spasiti, mislim da je to blesalo. Da, jasno. Ako malo gledaš, promatraš u biti sve ovaj, te ministre zdravstva općenito po svijetu, baš sam malo negdje neko bio stavio baš slike i ono pogledaš, ne znaš ono koji je u lošem stanju, ono baš ko da se neko ono sprda u biti s nama, kojiš, ono, znači ljudi s podobe doslovce, ono svi ono minimalno 30 kila viška, podošnjaci, a ništa ne liče, i ono ministri zdravstva u ono ozbiljno razvijenim zemljama, ne? Pa ovaj, zanimljivo je biti kako se ovaj nameće se ono kao oni se pridržavaju, cijepe se, ovaj na televiziji govore ovaj kako se oni tu drže zdravlja i svega, a s druge strane baš to nekako ne prikazuju ovaj svojim izgledom i svojim načinom života, pa bi bilo zanimljivo malo ovaj
ih zapitati kako to oni na neki način ugrožavaju isto zdravstveni sustav, jer preopterećuju ga, jer pretilost je, mislim da smo mi broj jedan Hrvatska pod nekim zadnjim istraživanjima, ja mislim u Europi, po pretilosti, i u biti to je jedina prava epidemija o kojoj bi trebali pričati, ne samo odraslih, nego i djece. Da, apsolutno. Ma vidiš, ti to možeš percipirati, jer nekako si svojim životom sebe izdvojio u nedostatku boljeg pojma tog matriksa. Jel? Pa onda malo kad si čovjek, nekad kad gledaš nešto što ti je pred nosom, potrebno je odmaknuti se malo da bi vidio širu sliku. Zato i ti možeš vidjeti, Bogu hvala. Da, apsolutno. Ti ljudi su živi primjer da moderno zapadnjačko zdravstvo ne stvara zdravlje, nego stvara korisnike. I opet recimo, kao što niko ne progovara manje više o tim alternativama kojih bi se ljudi trebali uhvatiti, tako ni u ovoj krizi zapravo malo tko progovara o tjelesnoj aktivnosti, o radu na vlastitom imunitetu, o kretanju, o prehrani, o svemu onome što te zapravo štiti, provjereno štiti od zaraze. Pisao sam i o tome sad neki dan. Zapravo je to proizašlo od nekakve rasprave od jednog kolege, kojeg hvala Bogu ima jedno 30 kila viška, koji je potpuno za cijepljenje, koji je potpuno za COVID potvrde, koji je potpuno za maske. I onda sam jednom trenutku bio onako brutalno izravan i pitao ga, ok, ali zašto onda ti koji vjeruješ mainstream narativu, a taj mainstream narativ ti kaže da je pretilost komorbiditet broj jedan kod ljudi koji loše pa i tragično završavaju sa zarazom COVID-19, zašto ti kao takav ne učiniš prvi korak i za sebe osobno i za zdravstveni sustav koji opterećuješ i izgubiš, skineš tih 30 kila? Odgovora nije bilo, tu je završena bila priča, ali onda sam se ja zapitao, ako je meni osobno uvjet da smijem raditi svoj posao za koji sam se školovao 5 godina i 10 godina usavršavao, cijepljenje ili testiranje, zašto onda nije uvjet i indeks tjelesne mase ili neki drugi možda adekvatni kriterij odgovornosti? Jel, smatram da netko tko svojom krivnjom ima više kilograma, da je to eklatantan primjer neodgovornosti prema sebi osobno i prema društvu. A Bogu hvala, pogledaj našu vladu, naš sabor, našu biskupsku konferenciju, naše liječničke komore, naše ove komore, one komore, udruge, ovo ono. Dakle, tu ne fali ljudi koji su niti debeli, niti morbidno pretili. Na kraju krajeva cijelu našu zdravstvenu priču vodi jedan Vili Beroš, kojeg je lakše zaobići nego preskočiti. Dakle, ako je meni uvjet da ja smijem raditi moj posao, cijepljenje ili test, ja ne vidim zašto onda njemu nije uvjet indeks tjelesne mase. Po meni, ako ja trebam izgubiti posao jer se odbijam cijepiti, on bi trebao izgubiti posao jer odbija prestati biti rizik za zdravstveni sustav. Mislim, to je po meni vrlo logično. Tako da čak razmišljam i o tome da u tom smjeru pokrenem jednu inicijativu gdje bismo tražili i od njih odgovornost, kao što oni traže od nas. Morat ćemo im složiti nekakav trening program i onda moramo samo vidjeti kako možemo provjeravati da li oni to provode. Evo, mislim, napisao se knjigu o prehrani, napisao se knjigu o postu, živa si slika i prilika onoga kako bi svi mi zapravo trebali odgovorno se ponašati prema sebi i prema društvu. Zašto ne? Zašto ne? Bez ikakve zezancije. Ako itko treba voditi stožer, nekakav nacionalni stožer koji govori o zdravlju,
to su ljudi poput tebe. Ne ljudi poput Capaka, koji isto ima brat bratu 30 kila viška, niti ljudi poput Beruša, niti ljudi poput Plenkovića na kraju kraja. Da, da, kad malo gledaš u biti kako je to isto nepravedno, biti to zdravstvo, u biti po meni to bi trebalo baš ono biti kao i polica osiguranja. Znači, ako ja 20 godina nisam bio kod doktora, ne koristim opće usluge, a uredno plaćam, zašto ja moram plaćati isti iznos kao neko ko ima 30 kila viška, puši, pije i uopće ne razmišlja da promijeni način života, opterećuje sustav, a plaća isti iznos doprinosa kao ja. Znači, ko je to ludilo? Znači, ono, ako ja bi svake godine trebao plaćati sve manju policu zato što ne koristim. Znači, ako 20 godina ne bi trebao uopće plaćati zdravstvo, jer uopće te usluge ne koristim. Ne razumijem. Da, postoji taj argument. Postoji taj argument. Dakle, ja apsolutno jesam za načelo solidarnosti u smislu da mora postojati neki safety net za ljude koji neplanirano nastradaju na kraju krajeva. Ali da, apsolutno, pogotovo u ovakvim ekstremnim okolnostima se čovjek zapita gdje je pravednost u cijeloj priči. Ne samo da plaćaš jednako, nego ti se još nekakvim birokratsko-političkim dokumentima uvjetuje mogućnost da koristiš taj isti sustav koji plaćaš. To je po meni apsolutno suludo. Jer već do sad je debelo dokazano da COVID potvrda nema nikakvu epidemiološku vrijednost. Upravo suprotno, ako išta, ona se dokazala kao praktički dozvola da zaraženi šire zarazu po bolnicama i po državnim institucijama. Tako da sve skupa je jedno veliko ludilo. Ono što je strašno, da zbog tog ludila imamo u prošloj godini više od 20% manje medicinskih zahvata, što znači da vrlo konkretno neki ljudi su umrli zbog mjera, ne zbog COVID-a, nego zbog mjera. Dakle, nisu dobili medicinski tretman na vrijeme koji su morali dobiti. Dakle, neki ljudi su to platili životom. Neki ljudi će to platiti životom, nečija djeca će to platiti, nečiji roditelji će to platiti životom, i onda dođe netko i nazove to odgovornošću. Pa ako je to odgovornost, brate, onda ja mogu samo reći Bogu hvala da sam neodgovoran. Dakle, to je to. Ljudi, ja kažem ljudima, dakle, nisam jedan od onih koji će izjaviti da bolest ne postoji, da zaraza ne postoji, da nije opasna za određeni profil ljudi. Ali ljudi, ajmo biti realni i vidjet svaki lijek pod navodnicima, kad kažem lijek mislim na mjeru, dakle svaki lijek mora biti korisniji, dakle mora donositi neku dobrobit. Ne može lijek ubiti više ljudi nego bolest. Ako lijek ubija više ljudi nego bolest, ili mjera ako ubija više ljudi nego bolest, ili čini više štete, onda netko za to mora odgovarati. Dakle, svaku i jednu odluku našeg stožera potpisuje milicajac imena Davor Božinović. Vrlo konkretno, potpisom i pečatom. E sad, ja se pitam hoće li za godinu 5 ili 20 taj Davor Božinović odgovarat kad se jednog dana utvrde svo zlo koje su prouzrokovale mjere. Da. Bojim se da neće. Da, vrijeme će pokazati, žalost. Da, bit će u biti tih puno tih kolateralnih žrtava i kasnije u biti, a koliko su uništili i mladih i koliko će biti depresije i koliko će biti... Ja ne bih samo rekao će biti. Već je, izgubljene generacija i školovanja i svega, da. Puno problema i u biti kad gledaš malo dublje, psihopati su stvarno skovali savršeni plan, ne, zato što su na sve su mislili i stvorili su se još kasnije, su se stvorili sigurne mušterije kroz razne antidepresive i liječenje i lijekove za liječenje nuspojava od ovoga. Da. Dakle, nije njihov plan toliko savršen koliko mi u strahu da ne izgubimo pod navodnicima sigurnost, smo spremni svoja prava jeftino prodati. To je ono recimo što mene boli, jer ako itko ima živo iskustvo ogromne žrtve
za nekakvu slobodu, to smo mi. Da. Dakle, mi vrlo konkretno u ovim, u zadnje tri godine pljujemo doslovno na žrtve koje je generacija naših očeva podnijela da bi mi imali neke slobode i neka građanska prava. To je onaj dio koji mene strašno ono peče, kužiš. Mogu ja razumjeti nekakve zapadnjake, pa čak i Australce naš, koji nisu na svom teritoriju imali rat 200, 300, 500 godina, pa su već na neki način od rođenja kondicionirani da vjeruju svojim vladama, svojim političarima i ne znaju što je to krvariti za neko pravo ili neku slobodu. Ali, brate, ja imam 36, evo friško par dana i ja to znam. Dakle, ja sam to proživio. I gledat kako mi se to ono bacamo u besjenje zbog nekakvih sociopata koji se pojavljuju u medijima, to je ono za mene strahota, kožiš, strahota. Ali opet smatram da ne smijemo niti jednu priču ostaviti u tom tonu nekakve ono malodušja i depresivnosti. Kao što sam rekao na početku, svaku krizu treba promatrati kao priliku, kao priliku da se stvori nešto bolje, kvalitetnije, dugotrajnije i ljude ohrabrivati. Kužiš, jel ako postoje primjeri poput tebe, poput mene, ako postoje ljudi koji čvrsto stoje u svoje uvjerenja i svoje stave i za to trpe konkretnu štetu, znaš, jedno od najčešćih pitanja koje mi ljudi postavljaju je koga birati na izborima, naš, kome dati glas, kome dati povjerenje. Pa upravo takvim ljudima, naš, koji su ne riječima, nego dijelima pokazali da stoje iza svojih uvjerenja, iza svojih ideala. Reci mi samo za kraj, di te ljudi mogu malo popratiti, dati neku podršku, imaš samo Facebook ili... Pa ja sam ti ono, ja sam ti zapravo kriminalno ljen po pitanju i YouTube-a i Instagrama i ovoga i onoga, tako da ja trenutno imam samo Facebook stranicu. Dakle, Facebook stranicu Ivan Pokupec, koja po meni ostvaruje neke svoje ciljeve. Dakle, ja vidim da ja imam višestruko veća čitanja od nekakvih manjih portala, čak gdje ljudi dobivaju plaću da bi bili novinari. Tako da pomalo sam i uvrijeđen da me niko ne plaća da sve ovo radim volonterski. Ali da, trenutno samo Facebook stranica. Trebao bi malo se i ja pokrenuti možda jednog dana i monetizirati na neki način taj svoj rad. Zašto ne vidim u tome nikakvo zlo ni grijeh. Ali evo, moram sam sebe kritizirati, trenutno je tako. Samo Facebook stranica. Mislim da koliko se sjećam... I oprosti. I naravno Indeks i ovi svi portali Luđički. Da. Napravim neku akciju. Jel, oni su ti najbolji promotori. najbolji. Šta ste htio reći? Mislim da si neku grupu osnovao baš za pomoć ovim ljudima koji su dobili otkaz zbog odbijanja da se cijepeš, ne? Ili tako nešto? Tako je. Dakle, iz prošlogodišnje akcije u srpnju ispred Klajčeve bolnice, kad smo 4 dana kampirali ispred Klajčeve, dakle spavali u šatoru, da bi ukazali na to da su mjere devastirajuće, prvenstveno za djecu koja su na trajnijem bolničkom liječenju, ti je proizašla jedna grupa roditelja aktivista, inicijativa roditelja 0-24, i sad friško je ta inicijativa registrirana kao udruga i preko te udruge prikupljamo sredstva i stručne ljude koji će raditi ne samo na tome da se ruše te nekakve totalitarističke mjere usmjerene prema djeci, nego si dajemo tu prostora, dakle, i da stvarno ljudima koji su žrtve ovih mjera, koji gube poslove, koji gube egzistenciju, da ukoliko to odluče i ohrabre se, da barem taj neki trošak pravnog postupka preuzmemo na sebe. Dakle, pozivam ljude da ukoliko su u takvoj situaciji da mi se jave preko stranice u inbox ili na mail pokupecology@gmail.com i da im pokušamo pomoći bar s pravne strane da
sačuvaju svoja radna mjesta. Mm-hmm. Super, super, to će biti korisna informacija za ove sve koji ne znaju. Dobro, super, super Ivane, pokrili smo puno zanimljivih tema, vjerujem da će se svidjeti gledateljima, hvala ti puno na vremenu i nadam se da ćemo uskoro surađivati u nekom za društvo korisnom projektu. Da plaće, evo, hvala tebi od srca na praćenju, na podršci koja traje već neko znatno vrijeme, na svemu što ti osobno radiš, tvojim naravno slušateljima, svima koji te posjećuju. I evo, ti si isto jedna velika inspiracija i motivacija i Bogu hvala da te imamo. Super, hvala ti puno i da pustimo ovaj nekako zadnju riječ, da završimo pozitivno s nekom nadom za gledatelje sve. Ovaj, da nije sve ovaj, tako crno, da ovaj, moramo proći jedan period mraka da bi došli do svjetla i samo treba, ja mislim, biti ustrajan, imati nade, vjere, strpljenja, ali naravno ne značiti to da se predaješ ili da se poklekneš, nego jednostavno da vidiš da ima negdje svjetlo na kraju tunela i da ovaj, ustreš u svim uvjerenjima. Apsolutno, dakle, ono, kažu ovaj Facebook mudrosti da je mrak uvijek najtamniji prije svitanja. Dakle, ljudi, nema straha, budite pozitivni, na svaku krizu gledajte kao na priliku da stvorite nešto novo i bolje. Ne dajte se zastrašiti, ne dajte se ovaj, nekako zarobiti u tom ropstvu, strahu, depresiji. Bit će sve ok, naš ono, sreća prati hrabre, idemo pozitivno dalje, jer uvijek na kraju, bez obzira na žrtve, povijest nas uči da uvijek na kraju ipak ljubav i hrabrost pobjeđuju. Da, svakako i mislim da je to ovaj, da je to nešto što treba se svaki dan podsjećati, pogotovo u ovim izazvanim vremenima za ljudsku psihu. Da, je. Znači, integritet, karakter, kičma, ja kažem tri vitalna organa, mozak, srce i muda, ostanite uz te svoje vitalne organe, sačuvajte ih netaknutima i bit će sve ok. Yes, tako je, bit će sve ok. Dragi moji, hvala vam svima na pažnji. Vjerujem da ste uživali i svakako popratite Ivana na Facebooku, pišite mu ako imate neka pitanja, odgovara svima i što je više, što nas je više istomišljenika, što nas je više sa istim ciljem, to će ovaj, mislim, biti sve lakše doći do kraja ove priče. Da, još jednom lijepi pozdrav svima i držite se. Hvala ti puno Ivane i nadam se da se družimo opet uskoro ili uživo ili ovako online. Biće mi drago. Hvala ti. Hvala ti.